Ja bih samo jednu stvar dodao. Jučer smo imali raspravu, dakle, vezano u strane radnike i klub Mosta je uputio jedan zaključak koji će biti na glasovanju danas u Hrvatskom saboru, koji ide u smjeru da moramo uvesti kvote za uvoz strane radne snage, jer ovakav nekontrolirani uvoz strane radne snage dodatno ruši cijenu rada i tjera naše ljude iz domovine. I isto tako izazvala je buru. Jučer smo bili silno napadani od ove ljevice koja je također pogubljena. Vidimo što se događa. Ona je pala na testu ovih politika zelenih kojima su se hvalili. Vidimo što se s Možemo događa u Zagrebu. A vidimo sad u Rijeci ovu sortirnicu. Dakle, politike odvajanja otpada s kojima je ljevica i zelene politike kojima je nastojala nešto pridobiti potpore su pale na testu. I ono što je žalosno da ljevica na zapadu Europe odustaje od politike uvoza strane radne snage i visokih socijalnih naknada, naša ljevica još uvijek baja u tim istim politikama. Jučer su nas napali jer smo rekli da bi Hrvatska kod uvoza strane radne snage trebala voditi računa o tome iz kojih zemalja uvozimo tu stranu radnu snagu. Jer će se puno lakše netko koje dolazi iz okruženja, koje je kulturno slično Hrvatskoj, lakše će se integrirati, ta integracija će biti jeftinija. Oni su to nazvali skandaloznim, nazvali su to rasizmom. Ja vas pitam da pitate nekog prosječnog hrvatskog građanina želi li da u Hrvatsku dođe više Ukrajinaca ili više ljudi iz Afganistana. Ja sam uvjeren da bi rekli da žele da dođe više Ukrajinaca. Zašto su Ukrajinci otišli većinski raditi u Njemačku? To je pitanje za ovu vladu. Zato što su plaće još uvijek preniske i zato što im je tamo bolje.